Mi vjerujemo u to. Vjerujemo tim običnim gatavicama, znate, vidovnjacima, evo u zadnje vrijeme ta ponuda je proširena, da sad sve to ne nabrajamo, te neke studio, joge, meditacije, razumije? Svega nekakve mačije psihologije, pa onda koje kakvih kombinacija, astrologije, numerologije, tarota, aj pomozite mi još nešto. Pasulj, ovo, plećka, masaže, reiki, razumijete? Ladno tuširanje, ima i to sad. Svega i svačega. I mi u to vjerujemo, čovjek. Razumijete? A u to je ovako vjerovati kad je grijeh u čovjeku. Jer to je princip duhovne simpatije. Griješi, živiš u grijehu i ti vjeruješ u grijeh. A kad se čovjek oslobodi pokajanjem, i kad prodiše svjetlošću istine, onda Gospod naš Isus Hristos, razumijete, zablista kao jedinstvena zvijezda, kao jedini spasitelj, kao onaj koji nosi ime kojim se jedino možemo spasiti. I mi drugoga spasitelja ne tražimo, niti čekamo.